U krugu opće bolnice Varaždin započela je izgradnja nove zgrade objedinjenog hitnog prijema, dnevne bolnice i jednodnevne kirurgije. Paralelno s ovom investicijom traju i radovi na energetskoj obnovi triju zgrada. Danas smo obišli nekoliko gradilišta na prostoru opće bolnice Varaždin. U cijelom prostoru ovog trenutka europski projekti su u realizaciji sa 234 milijuna kuna. Ne brojim pri tome uopće ESCO projekt od 83,5 milijuna koje smo u startu realizirali. Obilazak je danas posebno bio zanimljiv u dijelu stare jezgre bolnice, u stvari jedinog objekta koji je bio bolnica pred 121 godinu. Sad, nakon obnove, to će biti objekt potpuno klimatiziran, sa ventilokolektorima, sa solarnim panelima, sa termičkim pumpama. Dakle, jedan u svakom pogledu prvorazni objekt koji će i u svom vanjskom oplošu, u svom vanjskom izgledu zadržati naznake arhitekture pred 120 godina. Dakle, neke štukature u bojama i ostalim arhitektonskim ukrasima i elementima. Ovdje ovaj projekt je 75 milijuna kuna, znamo da je to hitni prijem, da je to dnevna kirurgija i dnevne bolnice. Prekrasan jedan fantastičan prostor upravo na ulazu u bolnicu, tako i treba biti, dakle, jer to je objedinjeni hitni prijeme. I iza toga imamo predviđen taj centralni operacijski blok i sve ostale jezgre koje očekujemo da ćemo realizirati, bolničke koje očekujemo u sljedećem budžetu EU i mandatu sljedeće vlade. Ne tražimo od vlade ništa osim mogućnost koju sad nemamo da i to prijavimo na europske fondove. Znamo da je hrvatski budžet financirao sve druge bolnice regionalne, ovog trenutka financira sa 580 milijuna kuna pulsku bolnicu. Ovdje u ovoj bolnici nula kuna. Mi povlačimo najviše novca kao županija iz europskih fondova. Rekao sam 234 milijuna samo ovdje, u Toplicama 240 milijuna, ukupno u zdravstvu 530 milijuna, ukupno europskih projekata 824 milijuna. Od toga u 4 godine dok ja nisam došao na poziciju župana, Štromar je povukao 4 milijuna ukupno, milijun godišnje. Problem je u tome da su to samo županijski projekti, samo europski i županijski novci, tu nema ni jednog državnog projekta izuzev aglomeracije. Nema državnih cesta, nema državnih pruga, nema državnih mostova, a sve to skupa mi ovdje isto tako trebamo kao što treba i Slavonija i Dalmacija.